Sell in May and go away. Dobro je poznata burzovna uzrečica koja sugerira da bi ulagači trebali prodati u 5. mjesecu i onda reinvestirati u 11. kako bi izbjegli slabije rezultate na dioničkim tržištima. Da postoji sezonalnost, to se već mnogo puta pokazalo i o tome smo odavno pričali na kanalu. No da li baš to možemo primijeniti kao investitori na Bitcoin i altcoine, provjerit ćemo u ovom videu. Budući da nam je ovo prvi kripto pregled u ovom mjesecu, krenimo sa povijesnim povratima Bitcoina u 5. mjesecu u godini pomoću stranice Bitcoin Monthly Return. Pogledamo li 5. mjesec u godini, u prosjeku dobivamo prilično miksane rezultate, od prilično pozitivnih 2011., 2017., 2019. do prilično poražavajućih 2018. i posljednje 3 godine. Ukupno od 13 godina negativnih 6, pozitivnih 7. Logično je bilo da doživimo korekciju prošli mjesec, nakon naravno 7 uzastopnih pozitivnih mjeseci, a imamo još jednu situaciju da je 4. mjesec bio osim ove godine negativan još samo 3 puta, kao što možete vidjeti, i svaki put kad je bio negativan i 5. mjesec je završio negativan. Evo još jedne zanimljivosti. Kad podijelite pad u 5. mjesecu 2021. sa onim 2022. dobijete oko 2,27. A kad podijelite ovih 15,56 iz 2022. sa 6,96 iz 2023. dobijete opet oko 2,24. Dakle, kao da opada ta negativnost približno uz koeficijent 2,2. Ajmo se sad malo igrati. Kad bi se naravno tako nastavio niz, mjesec bi završili u minusu nešto više od 3%. To bi naravno bio samo jedan slučajni pogodak, no eto, htio sam podijeliti s vama i to. Time se nećemo zamarati, no već iz ovih prilično miksanih rezultata možemo pretpostaviti da za Bitcoin nije uvijek važila ona sell in May and go away. Pa idemo sad vidjeti što kaže chart. Radi dužine videa uzeo sam nekoliko primjera iz novije povijesti Bitcoina da vidimo da li možemo računati na to pravilo ili ne, pa krenimo onda od 2016. godine. I zapamtite, mjesta gdje se križaju zelene isprekidane linije je početak 5. mjeseca u godini, kad nam uzrečica sell in May kaže da prodamo, a mjesto križanja ovih žutih isprekidanih linija je početak 11. mjeseca, pa onda mi krenimo od 2016. gdje bi prodali Bitcoin po oko 450 američkih dolara, a onda bi ga u 11. mjesecu platili samo preko 55% skuplje, odnosno preko $700. No ne samo to, prodavši ga u 5. mjesecu, prodali smo Bitcoin za cijenu toliko nisku koju više nikada nismo vidjeli. 2017. je posebna priča. Tada biste izlaskom sa tržišta u 5. mjesecu bili pravi superheroj. Prodaj Bitcoin malo iznad $1300, a kupi gotovo 350% skuplje za oko $6000. Na taj bi način uletjeli i u veliko finale bula. Odemo li u nama nešto bližu 2019. godinu, prodali biste Bitcoin u samoj završnici postavljanja dna, odnosno u jednom od boljih vremena za ulaz, ne za izlaz na tržište, malo iznad 5000 američkih dolara, a kupili biste ga samo malo iznad 9000 američkih dolara, odnosno preko 70% skuplje. Odlična sell low, buy high strategija. 2020. je godina u kojoj da ste prodali Bitcoin u 5. mjesecu opet ispadate superheroj, jer biste ga prodali po cijeni koju ga više nikada ne biste uspjeli kupiti, a to je malo iznad $9000, a onda biste ga u 11. mjesecu kupili za nešto iznad $12.500
ili gotovo 40% skuplje. No, da nije sve tako sivo, pobrinula se 2021. godina u kojoj biste prodajom Bitcoina u 5. mjesecu napravili pravi potez, prodavši ga iznad $55.000. No ulaskom na tržište u 11. mjesecu ušli bi u samu završnicu ciklusa i vjerojatno se ne bi baš najbolje proveli. Izlaz super, ulaz katastrofa. Budući da su altcoini većinom u pozitivnoj korelaciji sa Bitcoinom, u većini slučajeva ne biste se ništa bolje proveli ni sa njima da ste se odlučili na ovakve poteze. Kad smo već kod altcoina, kako sam obećao, neki dan sam kupio Alephium, ALPH, a da, netko će reći, a još jedan layer 1, ja ću vam dati u kratkim crtama nekoliko svojih razloga, na vama je naravno da napravite vlastito istraživanje. Projekt imam kao prvo neko vrijeme na watch listi, ali mi je cjenovno pobjegao i to je ok. Drugi razlog je to što je dosta se otpornim pokazao na korekciju, dok je većina projekata padalo i više od 50%, on se zadržao unutar 50%, a solidan tim, tokenomija u redu, projekt koji već ima svoju povijest, coin je lista na mjenjačnice, dakle u bear marketu, kao što možete vidjeti, tako da ga možemo računati kao novi projekt bez ogromnog broja backholdera, koristi jedinstveni algoritam Proof of Less Work, pomoću koje koriste puno manje energije i naravno bez štete za sigurnost mreže. Konstantno grade, puno updateova i jak community. Ako pogledamo i tjedni chart, radi viša dna, kao što možete vidjeti, tako da je vrlo vjerojatno postavio ili u postavljanju svoga novog lokalnog dna i testirao je prijašnji vrh. Eto, jedan solidan projekt koji bi mogao odraditi ok i na kraće, ali i na duže staze. Kao što ste vidjeli, korištenje jedne te iste strategije poput ove sell in May and go away može biti dobro, ali često može imati potpuno suprotan učinak od onoga kako nam se prezentira. I upravo zato je važno biti fleksibilan. Ove godine bi imala puno više smisla da smo imali ranije koju korekciju, a ne ovako kada smo praktički rasli 7 uzastopnih mjeseci. Prošli mjesec je bio onaj korektivni gdje su nam altovi napravili korekcije po 40, 50 i više posto. Ne zaboravite da smo i dalje u bulu i riskantnije je još uvijek biti van tržišta nego u tržištu kriptovaluta. Mogli bismo također reći da je veća vjerojatnost da su altcoini ili postavili novo lokalno dno ili su u procesu postavljanja lokalnog dna, nego da su odradili sve za ovaj tržišni ciklus. Na vama je naravno da odlučite sami. Ako vam se svidio video, nemojte zaboraviti stisnuti like, pretplatite se na kanal ako još niste da ne propustite budući sadržaj. Hvala na vašem vremenu i vidimo se u nekom novom videu. Pozdrav!